Samo ovdje reći, po svim pokazateljima je Hrvatska jedna od najsigurnijih država u Europskoj uniji, tako da, nažalost, pojedini političari se boje vlastitog naroda i nastoje kroz medijske istupe prikazati stanje puno gore nego što je. Svaku prijetnju naroda treba osuditi, ali daleko je od toga da se Hrvatska nalazi, odnosno pojedinci, da im je život ugrožen od nekih radikalnih organizacija ili skupina. Osim toga imamo službe koje su i prije potvrdile da nikakvih većih organizacija opasnih za vrh politike u ovoj državi jednostavno nema, a građani uvijek imaju pravo, pa i putem prosvjeda izraziti svoje nezadovoljstvo.